lijepo uvaženi potpredsjedniče. Pa evo želim nešto reći o Prijedlogu Zakona o zaštiti prijavitelja nepravilnosti u prvom čitanju jer jednostavno evo opet smo saznali da HDZ je to napravio loše i nikako iako smo prvi to napravili 2019. i do tada je bilo nekakvih vlada i zviždača i onih koji su prijavljivali nepravilnosti, ali se nije bilo zakona po kojima su ti ljudi mogli odraditi posao. Onda kad se napravilo zakon, onda taj zakon više ne valja jer ga nisu predložili oni koji su najžešći kritičari, a kad su bili ministri ti isti kritičari nisu imali potrebe za time, pa da i mi tada saznamo nešto recimo u oporbi, pa da prijavimo nekog za kog smo znali da je radio nešto što ne smije jer nije bilo zakona. Ali ste isto mogli biti zviždač. I naravno prolazi je to svatko na svoj način. Mi podržavamo ovo i tražimo da bude još detaljnije nego što je bilo 2019. i da se poštuju određena pravila. Pa kad govorimo o kanalima, imamo onaj najuži kanal unutar samog sustava, pa malo šire ako netko ne sluša, pa idemo na institucije, a onda ako ne ide ni prvo ni drugo, onda idemo u medije. Da li je to baš u Hrvatskoj tako? Ja ne znam. Da li to tako funkcionira? Ili ovdje prvi kanal u stvari treći kanal, pa se vraćamo sa rezultatima na onaj prvi. Možda je i to problematično, ali nek se događa. Zašto to kažem? Zato jer imamo zviždače koje nitko ne čuje. Ne čuje ih. I kad izađu vani, ne čuju ih. Zašto ih ne čuju? Zato jer dolaze iz nekih drugih opcija. Recimo iz SDP-a, pa možda iz SD-a, ne znam. Imamo jedan slučaj bivšeg načelnika jedne općine u Koprivničko-križevačkoj županiji koji nakon smjene i smjene njegovog direktora napravi jedan slučaj i kaže ovako. Dan prije potpisa odluke o opozivu direktor komunalnog poduzeća odlučio je otuđiti službeno vozilo tvrtke. Sam sebi ga je prodao bez ikakvih procjena i bez ikakvih procedura. I priča ide dalje. Nije samo to direktor napravio. Prodao on i željezo tog komunalnog društva firmi načelnika. I naravno da to nikoga ne interesira. Točno u kilogram napisano i po kojoj cijeni. I što se na kraju dogodi? Da smijenjeni direktor, njemu jasno samo ću pročitati njegovu izjavu, kaže, najte vraga za rep vleći, bolje vam je šuteti. O tome mi govorimo, gospodo. Zašto to medije ne interesira ovaj slučaj? Zato jer je iz stranke koja je u opoziciji. I tamo je dozvoljeno sve. Čista kaznena djela moguće. Moguće. Neka institucije kažu da li jesu ili nisu. Ali, ni riječi. Ili onda slušam kolegu Grmoju ovdje. A ja sam bio sudionik te vlasti 2016. godine. Tu čudnesne vlasti kada smo se morali boriti sa njegovim, ajmo reći, načinom kadroviranja. Zato ga nema ovdje danas. Očito je znao da ću to reći. U Hrvatskim vodama mijenja se statut. Statut, osnovni dokument Hrvatskih voda, društvo. Da bi se pogodilo u stručnu spremu jednog čovjeka koji je slučajno bio i kum tadašnjeg predsjednika Mosta i današnjeg predsjednika Mosta. I na taj način dolazi do čega? Do toga da se na kraju pritišću službenice koje su iz sasvim nekog drugog dijela, znači i obveza, da daju određeno mišljenje na jedan projekt koji se tiče od Centra za gospodarenje otpadom, bile pritiskane upravo od tog čovjeka koji nikad nije imenovan, jer je odustao kad su mu sve namjestili, a ministar poništio sva rješenja koja su do tada napisana. I onda danas slušamo predavanje tko je sposoban, tko zna, tko ne zna i tko je pošten. I naravno, nema odgovora. Zašto? Zato jer je kolega Grmoja u tom trenutku izgovorio onu čudesnu rečenicu. To mjesto zamjenika uprave, zamjenika predsjednika uprave Hrvatskih voda je političko mjesto. Nema veze natječaj. Dolaziš i odlaziš sa nama. To je ta priča. To je to poštenje o kojem govorimo. Na kraju kažem, čovjek je samo odustao i zahvaljivao se gospodinu Grmoju što ga je gurao na to mjesto, iako je znao da nema jedan od osnovnih uvjeta. I mi se bavimo ne samo s tim, nego i sa mnogim drugim slučajevima koji su obilježili tu vrijeme kada je i ta ekipa koja nam danas drži lekcije radila svoj posao. Na način na koji su ga radili. O tome ćemo govoriti jer ima tih situacija puno i podosta da bi oni koji nam drže lekcije izgledali ovako dobro kako kolega Grmoja misli da izgleda. Nije to baš bilo tako, kolega, i ne možete objasniti nikako onu svoju rečenicu kada ste rekli
to je političko mjesto i tamo se dolazi i odlazi sa našom ekipom. Nije to tako bilo. I niste razumjeli i niste znali što radite u tom trenutku. Replika poštovana zastupnica Marija Jelkovac. A nije mi napisano. Okej, nemojte se uzbuđivati, nije mi napisano to bila, jer bila povreda prije. Je. Izvolite, povreda Poslovnika, Nikola Grmoja. Povrijeđen je članak 238. Dakle, kolega Borić ne priča uopće o zakonu, priča o nekim navodnim aferama. Ja mu se ovim putem zahvaljujem jer on o aferama Mosta priča o nečemu što se nije dogodilo. Dakle, govori o imenovanju nekoga ko nikad nije imenovan. Pa ja bih bio sretan da su to vaše afere. Da ovo što vi meni predbacujete da su to afere HDZ-a, Hrvatska bi bila bogata zemlja. Bogata zemlja bi Hrvatska bila. Ljudi iz Hrvatske ne bi odlazili, kolega Borić. Vrijeme. Ovo nije bila povreda Poslovnika, dobivate opomenu. Poštovani zastupnik Nikola Grmoja, sljedeća replika. Hvala. Ja bih vas upitao, gospodine Borić, što vi kažete na odnos institucija prema zviždačima? Prema, evo, gospođi Cvrtili, prema gospodinu Sabljaku, prema činjenici da se ljude koji su prijavili nepravilnosti proganja, i kakav je vaš politički stav, odnosno imate li kao osoba, kao političar, stav o tome da se ljude uhićuje jer su rekli da treba pripremiti pokvarena jaja za premijera? Imate li vi svoj stav o tome? Što, je li treba ljude u Hrvatskoj uhićivati zbog toga? Možete li izreći svoj politički stav o zviždačima i o hapšenju ljudi, dakle, koji su samo kritični prema premijeru i prema ovoj vlasti? Evo, zamolio bih vas vaš komentar, puno bi mi značilo da kažete svoj stav. Evo. Hvala lijepo. Odgovor, izvolite. Hvala lijepo, uvaženi potpredsjedniče. Kolega Grmoja, ja sam podosta dugo ovdje da pamtim puno toga što mnoge i smeta. Sjećam se uhićenja i nakon Knina i zviždanja u Kninu. Sjećam se uhićenja i nekih blogera koji nisu bili po volji nekim bivšim predsjednicima Republike Hrvatske. I tada u sabornici, s obzirom da je SDP obnašao vlast, nije bilo takvih priča. Zašto? Jer je to dozvoljeno, to je moguće, to se tada trebalo učiniti. Pa i ovog gospodina koji je sada nakon prosvjeda također uhićen i ne znam trenutno točno što se s njime događa. Jer očito neki su rekli da su znali i mogli kontrolirati cijeli sustav. Da su točno znali u svakom trenutku što se događa. Kod nas to niste čuli. A ovo što se događa, pa ako ljudi misle da policija ne treba raditi svoj posao, onda neka to kažu. Ne trebamo raditi svoj posao. Da li je to dovoljno da se pokrene neki postupak? Neka se o tome očituju institucije. Što je tu važno moje mišljenje? Ja znam da sam itekako oprezan na onom što piše. Vrijeme. Na društvenim mrežama i da iza toga mora stojati. Vrijeme. Povreda Poslovnika, poštovani zastupnik Nikola Grmoja. Povrijeđen je članak 238, ali dobro je da se ovo dogodilo. Zastupnik je odbio odgovoriti na pitanje i obmanjuje javnost, ali dobro je da se ovo dogodilo. Zapravo je priznao da je ovo nalog premijera Plenkovića da se uhićuje čovjeka, jer HDZ ne želi zauzeti ni politički stav. Ja ne ulazim u djelovanje policije, ali vi kao političari možete reći nije u redu da se u slobodnoj i demokratskoj hrvatskoj državi ljude hapsi jer napišu da nekoga treba dočekati s pokvarenim jajima. Vi vrijeme. To niste u stanju i ovo vrijeme. Pokazuje da ste vi krenuli vrijeme. U jednu žestoku represiju vrijeme. Protiv hrvatskih vrijeme. Građana, imate da želite opomenu. Obuzdati zapravo svaku imate kritiku ove korumpirane vlade. Imate treću opomenu, gubite pravo rasprave o ovoj točci do kraja rasprave. Povreda Poslovnika, poštovani zastupnik Borić. Ne, bio je gospodin. A, pardon, ispričavam se, Marija Jelkovac, izvolite. Hvala lijepa, poštovani potpredsjedniče. Kolega Grmoja povrijedio je članak 238 Poslovnika, jer ovdje vrijeđa zastupnike na osobnoj razini, isto tako kleveće, optužujući da su izdani nekakvi direktni nalozi. Gospodine Grmoja, to su ozbiljne optužbe i ja se pitam da li biste ih iznijeli izvan ove sabornice kad ste tako hrabri. Opomena, opomena i vama. Vi sad ću ih iznijeti dolje. Ovo je sramota što Grmoja, radite, vas, da ne možete politički stav zauzeti. O tome treba li ljude uhićivati zbog tih benignih napisa na Facebooku. Gubite pravo rasprave sutrašnjem danu.
Evo, nemaš pravo ništa više. Vama isto opomena. Rade Šimičević, poštovani zastupnik, povreda Poslovnika. Zahvaljujem potpredsjedniče, povrijeđen je članak 238. Gospodin Grmoja, govoreći neistine, vrijeđa saborske zastupnike. Izgleda otkad je došao iz doline Metković ovdje u Zagreb da je obukao đavolje odijelo i da misli da sve ono što on govori da je samo istina i da sve što on zna da samo on zna, a da mi niko drugi zapravo ne znamo ništa i da smo mi ovdje došli u Sabor ne znam na koji način, a on je došao Božjim blagoslovom. Dobro, imate i vi opomenu, ovo nije bila povreda Poslovnika. Josip Borić, povreda Poslovnika. Hvala lijepo, članak 238. Kolega Grmoja omalovažava i mene kao zastupnika i svog kolegu, kao i sve moje kolege ovdje s druge strane, jer govori da mi nismo iznijeli stav. Mi iznosimo politički stav na način na koji mi smatramo da ga trebamo iznijeti. Da li to njemu odgovara ili ne, to njegov problem. Ja se još sjećam njegovog obećanja i čekamo taj njegov paket nekih, kako je on to nazvao, antipedofilskih zakona, da vidimo što je on to napisao, kad je već i on prošao jednu kalvariju društvenih mreža i svih tih nekakvih upisa koje mu nisu odgovarale tada u krajem 7. mjeseca ili početkom 7. mjeseca prošle godine. To je govorio o ljudima kao što je on. On je obećao nešto, a nije izvršio to što je obećao. I sada se poziva, vrijeme, to jest izmišlja da mi nekome dajemo nalog. Imate i vi opomenu, jer ovo nije bila povreda Poslovnika. Nikola Mažar, uvaženi zastupnik.